osnovnoj školi Ivana Mažuranića u Novom Vinodolskom održano je županijsko natjecanje projekta Čitanjem do zvijezda. Natjecanje promovira kulturu čitanja, potiče razvoj kreativnosti i stvaralaštva, organizirano i smisleno provođenje slobodnog vremena te podučava učenike informacijskim tehnikama i vještini čitanja. Projekt je ovo koji je i krenuo od osnovnoškolskih knjižničara, proširio se i na srednjoškolske, započelo je sve u Međimurskoj županiji, ali je odaziv bio izvrstan, ali i sama poanta cijeloga projekta, znači pobuditi tu ljubav prema čitanju, zaživjela je u cijeloj Hrvatskoj. Natjecanje Čitanjem do zvijezda održava se već 14 godina u kontinuitetu, a idejni začetnik ovog osnovnoškolskog natjecanja je Dražen Ružić iz druge osnovne škole Čakovec. U međuvremenu su se mijenjali voditelji na županijskoj i državnoj razini, ali zapravo ideja je ista. Ideja je da djeca zavole knjigu, da im ti naslovi budu interesantni, da žele doći po te knjige u knjižnicu. Mi im predstavimo učiteljskom vijeću da je ove godine ponovo nacionalno natjecanje Čitanjem do zvijezda. Oni to prenesu u svoje razrede, razredi se prijavljuju sami, znači pojedinci svojom voljom, to se ne ocjenjuje, to je ono najljepše od svega, i uzimaju po tri knjige za čitanje i nakon toga se održava školska razina natjecanja gdje pokazuju svoja znanja iz sva tri dijela. I sad najbolji na tom školskom zapravo idu na županijsko, kao što će se ovdje izabrati najbolji koji idu na državnu razinu u Čakovec. Novi Vinodolski ove godine po prvi puta bio domaćin ovog natjecanja. Kolegica jedna iz riječke škole, igrom slučaja zvala, pitala da li smo raspoloženi biti domaćini. Naravno da smo pristali. Naravno da je to velika i odgovornost i teret, ali vični smo tome i objeručke smo prihvatili domaćinstvo. Naša knjižničarka Ana Božić Blažević se stvarno pripremila, dali smo si truda, grad nas je svesrdno pomogao, sredstva županije također su utjecala na to i mi smo se izorganizirali da budemo pravi domaćini. Prije samog početka natjecanja učenici domaćinske škole svojim su gostima priredili prigodni zabavni program. To su naši mali folklor koji inače je i pripremljen na scenski nastup, pa onda čuli ste i pjesme od naše profesorice koja isto profesorica glazbenoga koja vodi, trenira i djevojčice na pjevanju. Pokušali smo napraviti jedan mali miks, što kraći, ali da i naravno naše nezaobilazne sopile, da eto, mi smo grad povijesti, da se malo i ta nošnja i sopile predstave svima. Naročito i mali recitatori koji su inače, to je grupa malog folklora. Oni inače nastupaju sa svojim s tradicionalnim pjesmama i plesovima. U sklopu županijske razine natjecanja Novljanska škola ugostila je ukupno 23 škole, 76 učenika, njihove mentore i druge članove povjerenstva natjecanja. Svaka škola ima ekipu gdje ima pismeni dio natjecanja i kreativni uradak. U pismenom dijelu je tim od tri učenika. Svaki učenik piše svoj test i zatim se njihovi bodovi zbrajaju i nakon toga se zapravo određuje nekakva rang lista. Sudjelovanje na natjecanju bilo je dobrovoljno i otvoreno za sve. To su vam sve super čitači koji su drage volje došli, prijavili se u tim školama. Negdje je bilo i više učenika prijavljenih pa su imali nekakvo međuškolsko takmičenje i onda najbolji, oni koji su imali najveći broj bodova, su došli ovamo. Naravno da je tu bilo ono ja hoću pa nisam ni pročitao pa je tu bilo svega jer je bila ekipa, ali evo ova brojka od 70 i nekoliko učenika je zapravo vrlo lijep pokazatelj da cijela ova priča i zapravo ta nastojanja ipak žive, ipak imaju smisla. U kreativnom dijelu ispita najbolje su se iskazale te prošle na državno natjecanje osnovna škola Jelenje Dražice i delnička osnovna škola Ivana Gorana Kovačića, dok su u pismenom dijelu briljirale osnovna škola Srdoči i Kraljevica. Odlučila sam na svom plakatu prikazati motive naslovnih stranica ovogodišnjih zadanih dijela. Crtala sam olovkom, a potom sve pobojala temperama. Volim crtati i izrađivati mentalne mape i plakate. Knjige nisu samo crno-bijela slova, već je to novi svijet pun mašte i šarenila. Da li si očekivala pobjedu, je te iznenadilo?
Ne, stvarno me ugodno iznenadila pobjeda. I kakav je osjećaj? Super, odlično. Koliko ti je dugo trebalo da ovo nacrtaš? Oko tjedan dana. Ove godine za natjecanje su izabrana tri naslova, Sherlock Holmes, Grimizna istraga, Pekinezer, princ u službi njezina veličanstva, te Zvijer iz Buckinghamske palače, a engleska država ono je što povezuje sva tri književna dijela. Najdraža knjiga mi je Sherlock Holmes, Grimizna istraga, jer pa ja u knjigama jako volim misterije i sama pokušavati zaključiti krivca koji je zapravo kriv. Evo, možeš nam ukratko reći šta si ti ovdje prikazala, evo, koji su ovo likovi? Znači, ovo je Alfred iz knjige Zvijer iz Buckinghamske palače. Oko njega su isto jedni od ključnih motiva. Dakle, u sredini je najmanji londonski junak princ Pekinezer iz knjige Princ Pekinezer u službi njezina kraljevska veličanstva, a skroz desno je Sherlock Holmes iz knjige Sherlock Holmes Grimizna istraga. Dorijanu i Anti se pak najviše svidjelo djelo Pekinezer princ u službi njezina veličanstva. Jednostavno nekako tako mi je, najdraža mi je zvučala na moju misao i tako, najviše mi se dopala ona. Zato što je nekako najzanimljivija što se tiče ovih služba MI7 i zanimljiva je knjiga. Kroz kreativni uradak trebala je dočarati pročitano, a u tom dijelu vrednuje se ljepota i jasnoća izričaja. Prikazao sam ovdje povećalo iz knjige Sherlock Holmes, Grimizna istraga. Onda je tu je krilo od zvijeri iz Buckinghamske palače i ovdje je Pekinezer princ u službi vašeg veličanstva. To si ti sve sam crta? Da, sam. Je ti bilo teško? Koliko ti je trebalo da nacrtaš? Pa trebalo mi je jedno 5-6 tjedana. Osnovna škola Srdoči, koja je prošle godine zauzela 6. mjesto u državi, ove je imala 3 predstavnika. I kako ti se svidjelo evo ove godine u Novom Vinodolskom? Pa puno je bolje. Prošle godine smo svi bili na laptopima, računalima. Ove godine možemo uživo to iskusiti. Da li voliš čitati inače? Pa baš ne volim, ali ovo me nekako motivira jer volim natjecanja i volim biti izvan škole. Učenicima je danas u vrijeme kada tehnologija sve više napreduje izrazito teško približiti ljepotu koja se skriva iza tvrdih korica. Zapravo moraš biti neprestano inovator, moraš biti strašno kreativan, približiti im tu knjigu, a da čitaju ne. To im je glavno i kad dođu u knjižnicu je bo koliko ima stranica. Pa imate neku tanju, pa imali šta u slikama, a ono što im je sad jako zanimljivo, to su uglavnom te knjige tipa, ne znam, Tom Gates, Gregorov dnevnik, gdje je tu više ilustracija nego samoga teksta. Znači praktički čitamo stripovane knjige. U osnovnoj školi Kostrena po pitanju čitanja slična je situacija kao i u Novom Vinodolskom. Kada su djeca i knjige u pitanju, trendovi su ti koji se moraju pratiti. Sve ovisi o profesorima hrvatskog jezika i književnosti, znači o njihovom odabiru popisa obaveznih dijela za čitanje, jer ako izaberete neka starija, više ovom dobu neprimjerena, mislim uvijek su primjerena, ali naša djeca su nestrpljiva, žele brzo doći do kraja, žele neke zanimljive detalje. Drugo je vrijeme, jednostavno i sad ovisno o profesorima hrvatskog jezika, ako oni izaberu suvremena djela na tom popisu obaveznih djela za čitanje, djeca će voljeti tu lektiru zapravo. Ovo su neki od modela kojima knjižničarka Ana Božić-Blažević već godinama pokušava pridobiti učenike novljanske škole kojima je čitanje sve manje privlačno. Radimo i nastojimo, evo i u našoj školi se tu rade brojne radionice za poticanje tog čitanja, da se približi ta slikovnica i čitanjem do sebe imamo nekakve psihološke radionice gdje se zapravo suočavamo s brojnim emocijama jer knjiga je doista takva. Tijekom čekanja rezultata domaćini su organizirali razgledavanje grada, narodne čitaonice i knjižnice te gradskog muzeja. Bilo je jako lijepo jer ja mislim da svaki grad ima nešto svoje i tu neku svoju povijest. Bila sam već jednom, ali ništa posebno, pa da, nešto sam naučila o gradu i tako. Svakako sam naučio nove stvari o Novom Vinodolskom i o običajima koji se tu stvaraju. I da li ti se sviđa ovdje? Pa da, lijep je grad. Kroz povijest Novoga kratko su ih proveli učenici osnovnoškolske povijesne grupe. I
inače pokazujemo djeci to znamenitosti našeg grada Novog Vinodolskog, a poticaj i što ćemo raditi dala nam je profesorica povijesti Antonija Mažuranić. I šta ste im, evo, možeš izdvojiti jednu stvar koju ste im danas pokazali, objasnili? Objasnili smo im o Vinodolskom zakonu i pokazali im fontanu. Za kraj ne zaboravimo da je čitanje put koji vodi do uspješnog, zrelog, informiranog, kulturnog, samosvjesnog, osviještenog i kritički nastrojenog građanina svijeta.